Cijenji gledatelji, lijep pozdrav na početku još jednog Sportikosa. Današnju emisiju otvaramo sa odbojkom, i to muškom odbojkom, u jakom, možda i najjačem odbojkaškom sastavu. U našem studiju pozdravit ću gotovo pa cijelu momčad Murse Osijek, a ovdje u prvom redu su do mene gospodin trener Tomo Paun. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer, hvala. I ovdje je predsjednik i igrač gospodin Ivan Trusić. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer. Ovdje je najjači sastav muškog kluba Murse Osijek, najjačeg kolektiva u momčadskim sportovima u gradu Osijeku, najmanje treće mjesto. Predsjedniče, imate prednost, borite se bez obzira na besparicu, eto, gurate, jako dobro pobjeđujete najjače momčadi, branitelje naslova, Kaštelu, Zagrebačku Mladost. Što je još potrebno, evo, da skrenete pažnju i da vas poprate onako kao i što zaslužujete? Pa evo, i na ovaj način vam se zahvaljujemo što ste nas primili u ovako malo ojačanom sastavu, da probamo još na neki način obratiti pažnju na sebe, jer rezultatski dečki to rade odlično. Pobjedili smo sve ekipe protiv kojih se natječemo. U narednoj utakmici protiv Siska ovdje u Osijeku dovoljno nam je jedan bod da osiguramo broncu oko vrata i da uđemo u doigravanje za prvaka, ali situacija je takva da ćemo možda još odigrati utakmicu i da više dalje nećemo. Tomo, recite, odlazili ste, dolazili, pokušali ste nešto razdrbati, nije išlo, ali evo, kako je uopće motivirati, evo, i jesena ste bili ovdje gost, nažalost nije se puno toga promijenilo, kako motivirati ove dečke koji zaslužuju, koji su, eto, bez ikakve lažne skromnosti, najbolji kolektiv u momčadskim sportovima, u kolektivnim sportovima u gradu ovdje, možemo slobodno reći istočno i od Zagreba, kako ih motivirati iz dana u dan, te naporne treninge i utakmice? Pa teško, teško je i meni i njima, i tu se nema šta posebno pričat. Kad ne vidiš neka najosnovnija financijska sredstva po 3-4 mjeseca, radiš dva puta dnevno, ti dečki studiraju, imaju svojih troškova, što je normalno, da se ne može pomoći klubu u onom najminimalnijem obliku, osim ovo što su nam odredili pod navodnicima. 12.000 kuna, to možda ni nije moja domena da pričam o financijama, ali stvarno ja ne znam na koja vrata više da pokucamo i kakav rezultat više da ti dečki naprave da bi neko shvatio da je ova osječka odbojkaška muška ekipa vrijedna pažnje. Glupo je sad za reći, čak i osvajanje tog trećeg mjesta, brončana medalja, lijep uspjeh, ali to je samo satisfakcija za nas. Neki će otvoriti usta i neće ih stići zatvoriti, pomoći im se. Mi 4-5 mjeseci konstantno, da ne kažem u trenutku, opet da se vraćam onu priču o izglašavanju proračuna gdje se oni igraju ping-pong. Jedni su krivi, drugi su krivi, nema smisla. To nama ništa ne znači, ništa nam ne pomaže. I dalje se trudimo i radimo, naravno da pucamo po šavovima. I kažem, još jednom, ja skidam kapu tim momcima što uopće dolaze na treninge. Da ne pričamo o ovome gdje se ljudi iz uprave bore da odemo na utakmice, jer sa 12.000 kuna, pored dvije domaće utakmice i dvije gostujuće, ne znam što. Evo, predsjedniče, raritet je da je igrač i predsjednik u istoj osobi u tako visokom stupnju natjecanja u odbojci, tako zahtjevnom sportu. Kako se borite, koliko je, evo, podsjetite, proračun godišnje ili mjesečno? Sada je to 12.000 kuna mjesečno, to nije dovoljno ni za putovanja, nećemo pričati još o kotizacijama, natjecanja, sucima. To je isto kod, na primjer, evo, najbolje ćemo usporediti. Kao da vam Dinamo, Hajduk ili Rijeka putuju sa dva kombija na drugi kraj zemlje, iz kombija izađu na utakmicu i vraćaju se odmah kući bez sendviča, bez ručka, bez večera. E takav mi sad tako funkcioniramo trenutno. Ali od ove utakmice nećemo više moći ni tako. E to je taj problem što jednostavno mi ne znam više kome da se obratimo, kome da ne želi niko. Jednostavno se ljudi oglušuju, kažu da znamo, da znamo. Mislim, svi znaju ptice više na grani da nama treba pomoć. Ali moglo se odmah na početku sezone reći da se ne ide. Ovo mi gradi treba reći, nama nije interes imati, idemo smanjiti broj prvoligaša pa ćemo ukinuti neke sportove. Ja ne znam, dečki radi svoj posao fenomenalno. I idemo prema gore, imamo priliku napasti to prvo mjesto. U ovih par narednih godina mi imamo kadar da budemo prvaci države.
da igramo pred punom dvoranom. Predsjedniče, recite, evo samo da pojednostavimo, koliko košta domaćinstvo jedne prvoligaške utakmice, suci, delegati, općenito, koliko je samo taj neki osnovni dio novčani za jednu domaću utakmicu, evo da ne govorimo pa, o stranju? Pa ovisno odakle su suci, ali evo, ako dolazi iz Varaždina i Zagreba, oni imaju pravo i na hotel, smještaj, putne troškove, sve skupa, a račun je negdje oko 4000 kuna. To je jedna utakmica samo. 12.000. Tomo, recite, kakvi su ti zahtjevi, vrhunska odbojka, dva puta dnevno treniranje, po najmanje 2 sata i više, kako dečki to izdržavaju? Ma, pazite, kad dođemo u dvoranu i kad dođemo na taj trening, ja vjerujem da i oni se trude isto kao i sam da zaboravimo na te probleme, jer s problemima ne možeš trenirati. Međutim, ne možeš to uvijek. Definitivno ne možeš uvijek ako nemaš za najosnovnije stvari. Kažem, žao mi je, ako malo će ispast ovo možda čudno što ću reći, ali ako će se podržavati samo ekipe u mlađim kategorijama, znači mlađi kadeti, mini kadeti, juniori u tim uzrastima, ako neće biti seniorskih ekipa, to se kaže prije početka sezone. Ljudi, nećemo vas financirati, nećemo klub financirati. Ja vjerujem da i ti dečki dovoljno su kvalitetni da nađu klubove gdje će egzistirati, isto kao i sam. Tako da, mislim, na ovaj način obmanuli su upravo. I to ne može nikako biti u redu. Predsjedniče, recite, koliko još je u pogonu svi ti kategorija, seniorska momčad je samo vrh, da tako kažem, te piramide, koliko imate općenito i trenera i igrača u klubu? Mi za sad imamo jednog trenera koji je plaćen od strane grada kao instruktor odbojke, što nije dovoljno, što je, on je rastrgan, on je čak i u ženskom klubu trener i kod nas i to nije dovoljno. Mada on ima tu nekih između 30 i 40 dječaka koji je okupio, ali mi imamo razrađen plan. Trener Paun je to razradio i imamo plan kako raditi kroz osnovne škole, ne samo u Osijeku nego i u cijeloj regiji, ali mi to ne možemo sad na ovaj način izgurat. Imamo čak i trenere, ljude koji su obrazovani za to, koji bi uključili u tu cijelu priču. I imamo znanje, imamo mogućnosti, imamo predispozicije odlične da stvarno dominiramo u hrvatskoj odbojci, ali je, i vrlo malo nam za to treba. Znači, nama je da je ostao stari proračun od 420.000 kuna koji smo imali, mi ne bi sad ovdje pričali o ovome. Mi bi se vjerojatno sad bili na prvom ili drugom mjestu i pričali bi o play-offu, ali sa 150.000 kuna godišnje, jedan prvoligaški klub, mislim da je to smiješno. Usporedite nas sa NK Osijekom ili sa bilo kojim drugim klubom u gradu, prvoligaškim, mislim da je ovo jako onako dosta podcjenjivački. Tomo, evo kao trener da malo pojednostavimo i gledateljima da pojasnimo. Vi ste prva skupina, prve A Hrvatske odbojkaške lige, da ne podcjenjujemo dame odbojkašice koje su treća skupina. Vi ste znači top topova prve A lige među 4 najbolje momčadi. Baš tako kao što ste rekli. Trenutno smo treći od 4 ekipe u toj prvoj najjačoj skupini, pošto imaju nakon prvog dijela prvenstva su se podijelile skupine od 8 ekipa u 2 grupe po 4 i tako funkcioniramo. Ali, kako da kažem, siguran sam da bi imali neuporedivo više bodova i da bi neuporedivo još bolje funkcionirali da su stvari ipak drugčije. Ispred vas su dvije mladosti. Zagrebačka mladost koja ima tradiciju i u glavnom gradu u Zagrebu, tu je i mladost Kaštela. Kakva je situacija u njihovim klubovima? Kaštela je vjerojatno tamo najbolji klub i sve skupa. Pa evo, najbolji je primjer taj što prije utakmice s Kaštelom, evo prije 2 tjedna kad smo igrali sa njima, mogu reći, evo ispričati i Ivan kao svjedok, gdje nam trener protivničke ekipe dođe i kaže da oni dobiju od Kaštela. Znači, ne od Splita, nego od Kaštela, dobiju 500.000 kuna još uz neke pomoći. Kaže, vi da imate 300.000, bili bi prvaci. S tim sam vam sve rekao. Da ne pričam da i za mlađe kategorije bi se stvorili preduvjete da lakše se radi. Automatski, baš ovo što je Ivan govorio, da bi imali više trenera i sve to ostalo. Nažalost, sa ovim fondom, ovo sad što smo izgurali,
Ivane, predsjedniče, eto, vaš klub je baza, poznati ste pored toga što ostvarujete rezultate u prvoj ligi i izbacujete stalno mlade igrače koji idu eto, i u Zagreb i u ostale klubove. Kako se to sve uspije? U čemu je tajna? U čemu je kvaka? Pa u Osijeku postoji duga tradicija. Osijek je odbojkaški grad. Zbilja je jedan od jačih odbojkaških gradova u Hrvatskoj. I u sve te probleme proteklih godina uspjelo se to održati. Ima nas nekoliko entuzijasta koji to na neki način vučemo, ali nama je neophodna pomoć. Nama je stvarno neophodna pomoć i logistička i financijska, naravno, ali jednostavno ljudi sad bježe od toga. Ja ne znam kako je u ostalim sportovima, ali nama, meni nisu bile ambicije da ja budem tu predsjednik. To je bilo igra slučaja. Mi igrači smo, na nama je to sve ostalo. Tako da mi sad to evo držimo koliko možemo i ne znam koliko ćemo izdržati, ali opet se nekako nadamo da će se pojaviti neka dobra duša, da će se nešto pomaknuti u nekom boljem smjeru. Nama jesu najavili i rebalans u gradu Osijeku i sve to skupa, ali to je šesti ili sedmi mjesec, to je dalje već prekasno, nama je sezona do kraja četvrtog mjeseca, mi se moramo sad posložiti i isfinancirate neke stvari koje su neophodne da mi isfunkcioniramo do kraja i da probamo stvarno uzeti tu broncu koja bi nam u subotu već mogla biti oko vrata i napasti onda to prvo mjesto. Ali nama treba nam pozitiva, trebamo se osigurati osnovne neke uvjete. Znači mi putujemo s dva kombija, bez hrane, to je grozno mislim. Kao malo bolje organizirali rekreativci. Spomenuli smo već, preostala je ta utakmica sa Siskom. Što poslije toga? Kako do igravanja uopće zatvoriti to? Iskreno ne znam. Evo, ne znam, probat ćemo opet nešto. Da li preko medija, da li... Ne znam. Ne znam što bih rekao jer već smo na puno vrata pokucali što Tomo kaže i nismo dobili nikakve odgovore. Ne znam, grad nam tu jedini može pomoći i bilo je proteklih godina i drugim klubovima se pomagalo kada se crvena lampica upalila, evo nama se sad upalila, sad ćemo vidjeti, će nam neko pomoći ili ne. Evo da čujemo i dečke, isto je ovo jedan od igrača, Krešimir Prnić. Krešimire, kako je trenirati, eto, organizirano, proligaški, a bez ikakvih čak i normalnih nekih prinadležnosti? Pa trenirati je jako teško, a kao što je trener Tomo rekao, kad se uđe u dvoranu, proba se zaboraviti na kratko na te probleme koje nas cijelo vrijeme prate zadnjih 5-6 mjeseci. Stvarno je jako teško, mi igrači imamo još vrlo male živce da izdržat ćemo ovu jednu utakmicu, a stvarno ne znam ko će igrati playoff i kako ćemo igrati. Evo, dok Rešimira je Marko Kepčija. Marko, vi ste stigli u ovaj klub, u ovaj grad pomoći. Kako vi, evo, koji ste sa strane došli pojačati sve skupa, uklopili ste se u ovu priču, kako izdržati, vjerojatno i živite od odbojke za odbojku? Pa evo, što kaže Krešo, izdržat ćemo to još ovaj tjedan, a dalje nadamo se pomoći nečijoj. Bili ste u nekim drugim klubovima, da li vas je negdje ovakva situacija zatekla? Pa u Darvaru recimo slična situacija, malo teže, ali tamo više amaterski način tako klub funkcionira, dok je u Rovinju financijsko stanje bilo stabilno. Tomo, što sad imate plan do utakmice sa Siskom, kako dalje? Pa vidit ćemo, prvo moramo se skupiti sa momcima da probamo tu utakmicu odraditi što je bolje moguće, da se isključimo od svega, srećom pa ne idemo u gost. Jer smo i ovu zadnju utakmicu visjeli do pola osam na večer. Petak, pola osam na večer, poslije treninga ne znamo da li idemo, da li ne idemo. Tako da u tim uvjetima trebaš otići odigrati utakmicu. Znam da ispadne možda nekome smiješno i neozbiljno, ali ne bi to nikome poželio. Evo, iskreno rečeno, uz dužno poštovanje svim sportovima i sve to ostalo, volio bi da nas se stavi u grupu sportova u koju zaslužujemo. Tomo, vi ste do prije sezonu dvije isto otišli, bili ste u Varaždinu, trener, kako je bilo u Varaždinu? Odbojka tamo malo vjerojatno bolje kotira. Pa Varaždin je prije svoje vremeno bio prvak države i osvajač kupa. Ima dugu tradiciju, ali desila se smjena generacija, tako da sam više radio s tim mlađim ekipama. Zadnje dvije godine, ajde recimo da smo imali pristojne rezultate i bilo je sve na putu da se
vratim u trenutku kad sam odlazio, bili smo drugi u toj drugoj jakosnoj skupini, znači u situaciji prvi i drugi su išli prema upravo u ovu najjaču skupinu. Nažalost, poslije toga se sve raspalo, slična je situacija bila sa financijama, dok se dalo moglo vući sve to ostalo, vuklo se kasnije malo teže. Teško je, samo onaj ko nije osjetio što znači trenirati dečke koji mjesecima ne vide ono što su zavrijedili, zaslužili, a i sam kao trener isto tako ne dobiješ to što si zavrijedio. Moram vam priznati onako da je teško uvijek se skockati i srediti za ono za što treba. Sigurno da imamo puno prostora, kao što je Ivan i rekao, da se borimo za taj naslov, ali pod kojim uvjetima. Ivane, kako je dijeliti slačionicu, eto, kao predsjednik, kako je ući u tu slačionicu među dečke, eto, kojima se ne može ništa ponuditi, nešto konkretno i ono što su zaslužili? Ma, mi smo svi zajedno, klapa odlična i prijatelji smo prije svega i to je naš klub, nije to... Mi kad smo ostali ono bez uprave prošle godine, mi smo to se na taj način posložili da mi stariji Suk, Puljić i ja, da tu na neki način to budemo istaknuti, ali to koliko je moje, toliko je i njegovo, koji je tu najmlađi, tako da nije tu, nema tu nekih problema među nama, ali opet mi je neugodno, teško je, vidim da im fali, da im treba, naravno, to su mladi momci, to su studenti mahom kojima treba neka kuna u džepu, oni ne rade kao ja, pa da nemaju, da oni jednostavno ovisi o tome i nije ugodno toliko. Onda, eto, što su rekli, zaboravimo za vrijeme treninga, zaboravimo na to, damo se skroz u trening, odradimo to maksimalno, što pokazujemo i na kraju krajeva kroz rezultat. Ipak nekako to držimo, taj rezultat, mada bi rezultat sigurno bio puno bolji od ovog, eto, trećeg mjesta, da su te stvari kako treba. Evo, preostalo je, da kažemo, mjesec i pol dana još ove sezone. Koliko je to konkretno u tom novčanom smislu, iznosu, što bi vam bilo potrebno, eto, da se pokrijete, da budete na pozitivnoj nuli, da izgurate ovu sezonu? Nama sad treba 100.000 kuna i mi ćemo biti super. Mislim, to je stvarno, nije neki ogroman iznos kad se usporedi s nekim drugim sportovima, ali... Kad zato možemo ponuditi medalju oko vrata, mislim da nije strašno, jer nama je proračun skinut za 250.000 kuna. Znači, opet ne tražimo ono ni ono što smo imali, nego manje, samo da pokrijemo te neke neophodne stvari koje su nam zbilja hitne. Da podsjetimo malo, samo prošle sezone ste igrali međunarodne evropske kupove, to vas je isto iscrpilo. Evo, s ovim trećim mjestom ćete vjerojatno teoretski steći neko pravo za igranje međunarodnog nekog natjecanja evropskog. Kako uopće o tome misliti i planirati za sljedeću sezonu? Tako je, prošle godine mi smo to igrali, smo morali. Uprava koja je bila prije nas se prijavila za to i ja sam htio osobno da odustanem od toga, jer mi nismo ni igrački dorasli za to. Kamoli financijski. Ali bi sankcije bile još... Sankcije bi bile još gore, mi smo to morali odraditi. Ok, to je bilo jedno iskustvo, skupo iskustvo koje nas je dosta unazadilo. Imamo Francuska, još... Skandinavija. Tako je, Finska i Francuska. Koštalo nas je jako puno. Neki dobri ljudi su nas bilja tu pomogli i spasili nas u zadnji čas da to odradimo. Dečki su tu povukli neka iskustva i pomaci se vide već ove sezone u domaćoj ligi. Ali mi ne bi još išli u Europu dok ne dorastemo. Mislim, ovi dečki imaju taj potencijal, ali nama treba jedno 2-3 godine mirnog rada na domaćem terenu da postanemo gazda u svom dvorištu, onda ćemo mi lako iskoračiti dalje. Tomo, vi kao trener, kako gledate, koji je to odnos snaga sada? Kaštela je u zadnje vrijeme preuzela taj primat od zagrebačke mladosti. Kako se može raspasti ova sezona? Što očekujete? Koje je u prednosti? Pa s obzirom na financije, svi ti klubovi su u prednosti pred nama. A sad kažem, kao što Ivan je rekao, mi i dalje se nadamo da će neko otvoriti oči u ovom našem gradu i okolici, pa da će možda pripomoći nam da ovu sezonu izguramo i da ovi momci napokon mirne glave dođu i na treninge i na utakmice, makar ovih mjesec dana. Kapacitet ovih momaka je ogroman. Nažalost, to ljudi u gradu izgleda nisu svjesni. Ivan, vi kao predsjednik, kako stojite sa terminima, dvoranama i ostalim nekim prinadležnostima što se tiče te logistike? To je dobro. Tu se ne žalimo. Termina imamo dovoljno.
kako u gradskom vrtu, tako i u poslovnim školama. Kad bi uspjeli zaposliti još barem jednog trenera, onda bi nam trebalo još možda po osnovnim školama, ali to se u hodu može, to nije ovaj, ne rješio problem. Tako da to za sada ovaj, štima, ali eto... Ovaj. Počeli smo to, kojoj mladosti dajete prednost u tom doigravanju za prvaka? Da li Kaštela i dalje može računati na obranu naslova ili zagrebačka mladost može vratiti svoj nekadašnji primar? Mi njih cijenimo i poštujemo jedne i druge, ali opet vam kažem, dajte da se stabilizira ovdje situacija, pa ćete vidjeti onda situaciju na terenu. Prije dva tjedna ste dobili ovdje Kaštelu 3-1. Ovi, kažem, ovi momci imaju ogroman kapacitet. Samo treba ga izgurati do kraja, kako da kažem. Ne možeš cijelu godinu na inat pod navodnicima igrati, to su prošla vremena. Trebaju neke stvari da se pomjere u puno stvari, mislim i oko terena i na terenu i to. Automatski ako se financije pomjere, siguran sam da ćemo dobiti vjetar u leđa i lakše će biti za igrati i za trenirati, neuporedivo. I jednu i drugu ekipu, ne kažem da imamo pozitivan skor u odnosu na utakmice koje smo igrali sa njima, ali sve te utakmice su, svi setovi su na poen 2. Da li za nas, da li za njih. Čak ova zadnja utakmica s Kaštelom, ova dva seta su bila uvjerljiva, uz dužno poštovanje njima. Momci su odlično odradili. Dva seta su završile na 14 i 15, što mi ni na jednoj utakmici mislim da nismo izgubili ni od jedne od tih ekipa. Ivane, nije prošlo tako dugo. Muška odbojka je osvojila jedini, da kažemo, kolektivni momčadski naslov. Kup Hrvatske je došao ovdje i vrlo brzo se sve to skupa urušilo. Što treba polijepiti, osim tih eto, financija, da se to danas, sutra ponovo ponovi? Ma je, mislim, to je bilo prekrasno što su dečki osvojili kup, ali bila su dva glavna igrača su bili stranci. Bili su dečki iz Srbije koji su taj cijeli rezultat većinu iznijeli, jel, tehničar i korektor. Tako da ova naša priča ovdje ima puno veću težinu jer smo mi svi osim Marka Kebđije domaći igrači. Marko je iz Daruvara. Ovaj, i to je ono bogatstvo što mi imamo domaći kadar koji smo sami stvorili. I evo, imamo priliku, znači, ponoviti nešto tako, ali s domaćim kadrom, što ima ipak veću težinu po meni. Tomo, sad idete na trening izravno iz studija Osječke televizije. Kako dečke motivirate? Što im kažete pred izlazak na parket? Ma ne smijem vam reći. Šalim se. Pa znaju dečki, svi su oni odrasli momci i stvarno ovo kad dođemo do parketa, onda dođemo da to odradimo. Kao i sami. I tu nema više razmišljanja o nekoj petoj stvari koja se dešava. Pogotovo kad igramo za poene jedni protiv drugih. Svaki od njih želi pobijediti. Sportaš koji ne želi pobijediti nije sportaš. I tako se i ponašaju dečki. Ja im skidam kapu zbog toga. Ivane, ništa lakše nije ni u drugim ovim dvoranskim sportovima. Kako je situacija u drugim klubovima, eto u ženskom odbojkaškom klubu? Nije uputno se upoređivati, nema golih usporedbi, ali kako tu kotirati? Pa njima je malo bolja financijska situacija. Mislim, puno bolja. Njima se proračun nije mijenjao. Oni su ostali na starom proračunu. Nama je ukinut. Rezultatski oni su iza nas u toj trećoj skupini, ali djevojke imaju odličnu mladu ekipu, imaju jako, jako puno perspektivnih cura i oni isto imaju slatke probleme, što se kaže. Te djevojke kad izrastu malo u iskusnije igračice, oni će isto doći na ovu našu razinu na kojoj smo mi sad i bit će sigurno u hrvatskom vrhu. Tomo, ćete pobrojati, evo, barem ove dečke koji su tu, gdje vi vidite njihove potencijale osobne, momčadske, sve skupa? Pa imaju dečke ako budu u normalnim uvjetima radili potencijale da igraju van Hrvatske. Što znači da sami sebi na neki način omoguće neke normalne uvjete, preduvjete za budući odbojkaški život. Velika većina njih. Tako da, čujte, svi oni imaju jako lijep potencijal, ali sad dokle ćemo ga uspjeti iscrpiti ovdje. S obzirom da za sada ovaj naš seniorski sport baš nije popraćen na razini na kojoj treba da bude od ovih određenih struktura. Pretpostavljam da i bojim se toga da sljedeće godine je upitno u kojem ćemo sastavu svi biti. Kako gledate aktualnu situaciju što se tiče muške reprezentativne odbojke u Hrvatskoj?
Pa ima i tu je jako lijep potencijal, samo čujte, isto se bore ljudi sa financijama, to nisu, kako bih rekao, van Hrvatske kada izađeš, onda jedan prosječan klub priča o stotinama tisuća eura. Mi ne možemo pričati, znači u Hrvatskoj kad pričaju klubovi o stotinama tisuća kuna, ti su na pristojnom nivou. Italija je bila nekad obećana zemlja za odbojkaše. Gdje se sad najprofitabilnije može smjestiti u odbojkašnom smislu? Pa Turska, Rusija, zavisi muška, ženska odbojka. Mislim, ima i dalje, ima tih par talijanskih klubova, ali Turska i Rusija su recimo na neki određeni način obećane zemlje što se tiče muške odbojke. Što se tiče zemlje ženskih, Azerbejdžan se pojavio, Turska. Uglavnom, Turska i u muškoj i u ženskoj, zaboravio sam spomenuti Poljsku koja je stvarno vrhunska na svim nivoima, od mlađih kategorija do starijih i naravno naše susjede iz Srbije. Ivane, evo osim Kaštela koji imaju podršku svoje lokalne zajednice, kako kotiraju ostali klubovi u Hrvatskoj što se tiče marketinške neke promocije i svega, može li se, da kažemo, unaučiti taj neki odbojkaški kvalitet? Pa može se unovčiti, ali opet trebamo, što se kaže, voćka se zasadi, pa se oko nje malo radi jedno vrijeme dok ne izraste plod. To mi svi možemo i postoji prostor, ali opet trebamo imati neke osnovne financijske preduvjete da tim dečkima prođemo ono minimalno dok ih stvaramo. Grad Sisak, na primjer, je jako dobro riješio stvar sa svojim odbojkaškim prvoligašem. Oni imaju 25.000 kuna mjesečno od grada i 25.000 kuna im je grad još našao sa strane plus prijevoz. Isto tako Kaštela ima 500.000 kuna od grada i prijevoz, što je ogromna stavka. I sponzor. Tako da, i onda kad dođe rezultat, onda to krene, onda to bude već, onda to već lakše ide. Uz rezultat dolaze navijači, uz navijače lakše popratiti market. Mi smo i prošle godine marketinški se malo poigrali dok smo imali nekih financija, pa smo imali nekoliko utakmica po 1200 ljudi u dvorani. Sa plesačicama, hostesama, besplatnim pivom. Sve se to može, ali opet kažem da se taj kamenčić zakotrlja, opet treba neki minimalni financijski start. Tomo, utakmica sa Siskom slijedi. Što i kako, što očekujete? Pa, glupo je za reći, mi kod kuće uvijek očekujemo pobjedu i vjerujem da ćemo dati sve od sebe da, bez obzira na ovu situaciju, s obzirom da igramo kod kuće, to je jedna velika briga manje, pod navodnicima, za nas, trenere i igrače, ali u svakom slučaju da ćemo gledati da se pripremimo što je bolje moguće i da, ko Bog da, potvrdimo to treće mjesto, da se vidi da je zasluženo. Evo, Josip Vojak je do Krešimira Prnića. Josipe, koliko ti dugo treniraš? Što očekuješ? Pa, treniram više od 10 godina, međutim u Mursi jedno 3, od kad sam došao, znači, iz Slavonskog Broda i Slavonije. Očekujem da ćemo ove godine izboriti što više možemo. Očekujem da će nam netko izaći što prije u pomoć i da ćemo do godine moći na normalan način funkcionirati. Kako se ti pripremaš, kako se motiviraš za svakodnevne napore, treninge, utakmice? Pa ja mislim da tu nema više nikakve motivacije, radi se o tome što mi svi ovdje odbojku volimo i zato dolazimo. I to je jedini uvjet što smo još uvijek tu, jer nemamo, kako bi se rekao, nema nam pomoći. Znači, u tome nalazimo neki spas i nadamo se da će nam još nešto pomoći, izaći u susret da bi što bolje nastavili trenirati. Evo, ja se nadam da će i ovaj naš večerašnji susjet nešto pomoći da vas neko prepozna konačno. Evo, Ivane, za kraj razgovora, što očekivati? Sisak, pobjeda, doigravanje, treće mjesto. Pa očekujem da će dečki dati sve od sebe. To sam gotovo siguran, jer znamo se jako dobro. Svaki dan smo zajedno. Mi ćemo, eto, simbolično bi trebali biti malo drugačije obučeni, nastupit ćemo u nekim malo drugačijim dresovima, čisto da pokažemo još nešto, to ćemo ostaviti za utakmicu pa ćete vidjeti i snimit. Poziv u dvoranu, Gradski vrt u subotu. 17 sati, da osiguramo tu broncu i da nam neko pomogne da napadnemo i to prvo mjesto. Tomo,
za kraj poziv navijačima, sponzorima? U svakom slučaju, dođite, čekamo vas raširenih ruku i navijača i sponzora. Ne možemo više držati ruke raširene, već su nam utrnule. Evo, ja se nadam da kažem da će ovo biti mala pomoć da vas neko prepozna i da vas podrži. Vi ste to svakako zaslužili i nije bez vraga. Vi ste stvarno najuspješniji momčadski, osim ženskog nogometnog kluba koji je prvak Hrvatske, ali muški najuspješniji kolektiv istočno od Zagreba, možemo reći i cijeli istočne Hrvatske. Hvala vam puno na gostovanju i nadam se da će vas neko pomoći i podržati vas. Hvala vama. Evo, cijenim gledatelji, mi idemo dalje sa emisijom, prelazimo na nogomet. Evo, kao što smo spomenuli, nogometni klub Osijek u nastavku prvenstva gostovao je u Puli i izgubio je minimalno od Istre, pa pogledajte što smo zabilježili. Dina, evo, pobjeda, tvoj prvi gol za Istru u prvoj HNL. Evo, protiv svog kluba, matičnog kluba, tvojeg kluba, grada i sve skupa, kako si vidio to? Pa evo, kažem, velika pobjeda za Istru. Znamo kako smo u situaciji bili i stvarno velika pobjeda, velika tri boda u ovakvoj situaciji. I kažem, evo, lijepo za našu ekipu, za naše samopouzdanje, pokazali smo karakter. I eto, evo, ovoga puta se meni posvećilo, ali kažem, to je bio plod cijele ekipe. Nismo imali sreće u ove polu sezone, ako smo dobro igrali, ali sa rezultatima nismo imali sreće. A evo, sada nam se sreća okrenila i nadam se da do kraja sezone da ćemo pobjeđivati. Evo, ti si bio kapetan juniorske momčadi i općenito igrao si za Osijek. Otišao si Dinamo, sad si na posudi u Istri i svaki puta daješ sve od sebe za novu svoju momčad. Kako gledaš situaciju u Istri? Pa evo, situacija u Istri je ok. Znači, mi smo, kažem, startali ovu prvu polusezonu, nismo bili baš bajni. U drugu polusezonu smo se popravili što se tiče igre, trena se digao, prošli smo jako dobro pripreme, iako smo ostali bez dva jako bitna igrača i Radonjić nam se ozlijedio. Ali evo, pokušavamo igrati, nikad nismo došli u krizu igara, što je jako bitno. I evo, napokon nam se osmijehnio rezultat i kažem, davat ćemo sve od sebe i nadam se ova pobjeda da će biti dodatan impuls da ove ostale utakmice, jer ima jako malo do kraja i sigurno da moramo početi pobjeđivati ako želimo osigurati ostanak, a siguran sam u to da hoće. Kako gledaš na Osijek, svoj klub, eto, i isto u borbi za opstanak? Pa je, evo sad, šteta što sam baš njima zabio, ali siguran sam da će se i oni izvući i bilo bi mi jako drago da ostanemo i mi i oni u ligi, jer ipak Osijek je veliki klub i klub mojeg djetinjstva koji mi je jako puno toga dao i siguran sam da će uz pomoć navijača oni isto osigurati opstanak. Evo, kako gledaš kraj sezone, općenito Dinamo je već prvi i općenito, kako gledaš svoju karijeru u nastavku? Pa evo, gledajte, ja sam igrač Dinama i želim njima sve najbolje, želim da osvoje titulu i naravno vidim se jednog dana da ipak sam ja došao u Dinamo i stvarno nisam do sada dobio šansu i nadam se da će jednog dana dobiti šansu, jer mislim da to zaslužujem i davat ću se od sebe da to povjerenje opravdam. Bez obzira na sve, ti si Osječanin i tvoj otac sa Juga 2, znači želje su tu za kohortu, za Osijek i da Osijek ostane. Pa naravno, to nikad nije bilo upitno, to je klub mojeg djetinjstva, klub koji mi je jako puno pomogao, klub koji me odgojio kao mladića i kao igrača i zauvijek ću im biti na tome zahvalan i baš zbog toga, jer stvarno ove sezone igraju dobro, krenuli su ovu polusezonu jako dobro, sa novim trenerom su dobili neku novu dimenziju, izgubili su sada zadnju utakmicu, ali nadam se kako će se iščupati iz ovog. Hvala ti, Dino, Bog. Hvala, Bog.
Evo, cijenim gledatelji, čuli ste Edinu Špehara nakon što je postigao pobjednički gol za Istru protiv svog Osijeka. Sam kraj emisije posvećujemo košarci. Košarkaši Osječki su pobjedili u nastavku prve lige, a donosimo i priču, odnosno razgovor sa sportskim direktorom ženskog košarkaškog kluba Murse, koja je izborila doigravanje. Pa pogledajte te dvije zanimljive košarkaške priče. U 21. kolu osnovnog dijela prvenstva A1 Hrvatske lige košarkaši vrijednosnica Osijeka zabilježili su vrijednu pobjedu protiv momčadi Gorice rezultatom 86-80. Ostalo je još samo jedno kolo do kraja osnovnog dijela prvenstva, pa je već izvjesno kako će i Osječani i Goričani nastaviti natjecanje u budućoj ligi za ostanak, pa će se bodovi prenositi brokerima i u tom doigravanju. Osječani su do zaslužene pobjede predvodili Meznarić sa 17 poena i 11 skokova, centar Tončinić sa 24 poena i 6 skokova, te Pandurić sa 16 poena i 8 skokova. Osječani su u trećoj četvrtini prokockali vodstvo od 10 poena, ali u četvrtoj četvrtini momčad na pobjednički kolosijek vratio Pandurić s 2 trice. Vrijedna pobjeda, možda i dvostruke vrijednosti, nije bilo ni malo lako slomiti čvrstu Goricu. Pa nije, ja bih čestitao Gorici, stvarno bila, igrali su odlično, iako su igrali i oni oslabljeni bez Bariša Krača, dobili 5. faul, nije Zubac igra, dobili su Lončara maloga. Ima još neki problem, mali Marko Petović je povređen njima. Imali smo dobrih perioda, ali imali smo dosta glupih. Vraćali smo igru, nakon odemo na 10 razlike, onda ih vratimo na brzinu, 2 napada, odođu na 4 razlike. Opet nam nervoza uđe u uši, jer nam utakmica bila važna i smo morali dobiti. Ova utakmica prenosi se u bodovi u boru i za ligu za opstanak, ali ja zadovoljan sam što smo dobili na kraju. Evo i u trećoj četvrtini ste imali 10 razlike, nekoliko, kako biste vi rekli, neselektivnih šuteva i jako brzo su se vratili. Kao da se morala utakmica višestruko u nekoliko navrata dobiti jednu te istu utakmicu. Pa da, košarka nije kao nogomet, da imaš 10 razlike pa ćeš ti u bunker pa čuvati, košarka je otvorena igra i tu napraviš 2 greške. Ekipa ova protivnička, ako se 2 konte vrati, to je već opet egal, 4 razlike, 5, opet je tu, opet su oni u igri. Ali opet smo mi se dizali i spuštali, na kraju smo opet se čuvali pobjedu. Evo, ova pobjeda ima i veliki značaj što se tiče samopouzdanja ekipe za nastavak sezone. Pa svako kada se bodovi prenosi, imamo još jedno kolo protiv Kvarnera u Rijeci. Ta utakmica, nažalost, rezultatski ne odlučuje o ničemu jer se bodovi ne prenose. Ne možemo gore, ne možemo dolje s tom pobjedom, tako da ćemo ići rasterećeni u Rijeku. I nas čeka pauza, 2-3 tjedna jedno nastavak Liga za opstanak. Što planirate u toj pauzi, neke pripreme, tempirati formu za doigravanje? Pa ne, više ćemo se osjećati, imamo puno povreda, polupovreda, bolesti. Hvala nam 2 igrača, 2 centra su nam out, nismo dovoljili nikoga, malo nam je to problem, nemamo visokih igrača, ali pokušat ćemo sve napraviti da dobro idemo. Nije laka pobjeda, ali ekipa je dala svoj maksimum i izvukli smo da kraj pobjedili. I ova nam je pobjeda jako bitna, jer u Ligi za opstanak, ja mislim da je to presudna, ova je presudna utakmica i sad treba u Ligi za opstanak sve doma pobijediti i ja mislim da je to onda ostvaren cilj za ovu sezonu, opstanak u Ligi. Imali ste i u trećoj četvrtini 10 košova razlike, četvrtoj ste morali ponovo dobivati, možda već dobivenu utakmicu, vaše 2 trice i ostali evo, suigrači prelomili su ponovo na vašu stranu. Tako je bio mali pad koncentracije, tih 10 razlike, oni su se vratili, ali igrali smo čvrsto jako i na kraju uspjeli pobijediti, izvući pobjedu. Prvi osnovni dio sezone je zaključen rezultatski vrlo uspješno, Murse ušla u doigravanje. Kako gledate na ovaj eto, protekli dio ove sezone? Pa izvrsno, što se tiče rezultata, doista je ozbiljan rad trenera Nikšića i prekrasan pristup naših mladih djevojaka urodio doista. Pa i neočekivanim rezultatom, nije naravno neočekivan za nas koji smo u klubu, dakle i za mene osobno i za Dražena. Međutim, dosta ljudi u gradu i oko kluba bilo skeptično, s obzirom kako imamo ekipu mladu, neiskusnu. No međutim, napravili smo doista hvale vrijedan rezultat, idemo u doigravanje, e sad nas čeka jedan strašan dio. Jake utakmice i zahtjevne, a zahtjevna i financijska razina tog doigravanja. Pa kad sam rekao ovo strašan dio, upravo sam pod to podrazumijevao taj financijsku konstrukciju, kako to zatvoriti. Sredstava je sve manje, mi smo nažalost u odnosu na prošlu godinu za trećinu sredstava smanjeni od lokalne uprave i samouprave, a od drugih izvora doista se ne možemo danas očekivati i nemamo ih.
I doista ova tri gostovanja što nas čekaju, dva Dalmaciju i jedan u Zagreb, kako ćemo to premostiti, to je doista jedno vrlo teško pitanje. Ja se nadam da hoćemo, uložit ćemo sve napore, ne smijemo odustati od lige za prvaka, naprosto iz športskih rezultata, iz športskih poriva, jer ako su djevojke to zaslužile, a jesu, red je da se to izdrži do kraja. Kako u ovom trenutku ne mogu reći, ali zaista učinit ćemo sve da to napravimo. Evo i u posljednje vrijeme kad god smo pričali o ženskoj košarci, govorimo o toj logistici, mala, odabrana i vrlo motivirana volonterska ekipa, vas od gospodina Radovančevića, vas kao sportskog direktora, još nekolicu inak, gospodina Dražena Nikšića kao trenera koja vuče sve skupa. Evo i rezultati su, eto, došli možda čak i malo ranije nego što ste očekivali od te mlade domaće ekipe. Pa to je točno, evo, na čelu kluba je gospodin Bugarić koji također daje doista sve svoje snage i umijeće da to nekako financijski zatvorimo. Nažalost, vremena su sve teža i teža. A evo, zahvaljujem na lijepim riječima za nas volontere, ali doista je teško biti volonter u današnje vrijeme jer sve je naprosto, neću reći skupo, ali preskupo za nas, moram biti i malo drzak. Izdavanja koja mi dajemo Košarkaškom savezu Hrvatske su enormna. A poruka ovih stvari koje, dakle, službeno natječemo se u B1, A2 ligi, ja moram ponovo ponoviti, Košarkaški klub Mursa Osijek je organizirao ligu mladih djevojčica do 12 godina, upravo 11. travnja je Final Four u Osijeku. Istočna Hrvatska je bukvalno ženska košarka pod, neću reći ingerencijom, ali pod nekakvim patronatom i pod nekakvim motivom Košarkaškog kluba Murse i naprosto smo zamašnjak tog dijela. Ako nam se ne pomogne i ako nas doista ne isprate ove lokalne i regionalne strukture samouprave, ne znamo dakle ćemo smoći snage za nastaviti ovako dobar rad. Evo, cijenim gledatelji, bilo je to sve u večerašnjoj emisiji. Evo i košarkašice imaju iste probleme kao odbojkaši, kao velika većina sportskih kolektiva u našem gradu. Ja bih vam se zahvalio na pozornosti i pozvao vas da nam se javite putem društvenih mreža ili na naš poznati mail sportikos@osrtv.hr sa svojim pitanjima, prijedlozima, sugestijama ili komentarima. Zakazujem ponovo novi sportski susret na istom sportskom terenu u isto vrijeme, a to znači sljedeći ponedjeljak od 18:30. Hvala na pozornosti i doviđenja.